Pogledajmo, ko će biti bolji, ko će biti jači? Poklada su pale! Nemojte bozati, mi će sjedite, ko može sjesti? Ko može sjesti, sjedite! Nije birao lake protivnike, lake prolaze svojim bikovima vodačima, zato da bi mi bili umre borbe. Kaži je raki tog crnjima, pozdravljam! Gdje će onaj koji stvoji?